9:43 minuta, poštovani gledalci, u Sarajevskom jutru. Zaista veliko zadovoljstvo pozdraviti drage goste i poželjeti im dobrodošlicu koji dolaze iz daleka, iz Kirgistana, a to su Aybek Mumunđanov i Aygul Džembajeva. Good morning and welcome. Welcome to Sarajevo and welcome to our morning show. Thank you. Inače, nisu sa nama samo Aybek i Aygul, sa nama su i predstavnici kulta, to je prije svih Muamer Logo, PR voditelj odjela za odnose sa javnošću. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro nam došli. Muamere i stipendista Amar Hadžidedić. Stipendista kulta Amar Hadžidedić, ovaj put u ulozi prevodilaca. Dobro jutro. Dobro jutro. Dragi gosti iz Kirgistana, Muamere, tu su da bi sa nama razmijenili iskustva u radu sa mladima, ali tako, da bi upoznali pozitivne primjere rada sa mladima kao što su i primjeri kulta. Vjerovali ili ne, Bosna i Hercegovina je radom Instituta za razvoj mladih kulta i omladinskog sektora doživjela mogućnost da budemo primjer nekome. Pre nekoliko mjeseci kult je išao u posjetu, i to pozitivno, Kirgistanu. Tako je, i sada su ti ljudi došli kod nas u jedno pozitivno poznavanje dobrih iskustava rada sa mladima i tu su da nauče nešto novo i da to primjene u Kirgistanu. Oni će tek biti u prilici, ali tako, da se upoznaju sa tim. Tu su već pet dana. Tu su već pet dana, dakle, već su puno toga savladali. Onda ću zamoliti Amara možda da upita naše goste o impresijama koje su stekli kroz ovo što su vidjeli, kako se radi ovdje sa mladima u kultu i ostalim nekim organizacijama. Briefly, can you tell us about your impressions of Bosnia and working with cult? Differences between younger people in Kyrgyzstan and in Bosnia and Herzegovina. What are going to improve? My name is Aybek Mumunđanov. I represent Project for Youth of German International Cooperation Organization. So our aim is work with the people who is working with youth. And here we are trying to. The aim of our study trip is exchange of experience. Dakle, ja sam Aybek Mumunđanov. Ja radim pri Njemačkoj međunarodnoj organizaciji GIZ na projektu Prospekt rada s mladima.